Poštovanje, moji dragi subscriberi, ovdje je vaš Kropetro Forever ili ti ga Daniel. I evo, napravit ću sad jednu reakciju, prvi put ću sada gledati ovaj trailer za srpski film Oluj. Prije nego počnem ga gledat, želim samo ovo reći, znači ja sam hrvatski domoljub, ili kako bi to rekli u Srbiji, patriot, znači ja sam hrvatski patriot, nisam ni lijevo ni desno, znači čisti centar. I uvijek pokušavam naravno objektivno sagledati situaciju i stvari i vidim da većina recimo hrvatskih kanala, neću sad pričati o srpskim kanalima koji se bave podcastima kao ja, uglavnom izbjegavaju teme poput ovih što se tiče Oluje i svega toga kad pričaju sa mnogim, recimo, srpskim gostima. Ili općenito ne pričaju uopće o tome na svom kanalu, a tako je najlakše. Ja ću evo pogledati taj trailer, reći svoje dojmove i općenito neke stvari, svoje stavove. Pa evo, idemo pogledati. Evo, samo tren da pustim. Zanimljivo. Zanimljiv kraj. Sabi, ustaj, oblači se, brzo. Pa koji sam rag isa na položaj? Da se izležava, ma gazda. Samo ti prizivaj ustaše. Ovdje su saranjeni svi naši preci. Oni su kroz život išli. I pametno, i hrabro, i mudro. I sve su to prenosili na nas, njihove potomke. Ali ja nisam hrabar. Jesi, Petr, ti si najhrabriji. Čećete! Informacije sporo kruže i još vas nemam u sistemu. Nema nas u sistemu. Nikad nisam vidio dobro u ljudima. Znao sam da su jadni, potkupljivi. Uvijek na kraju ispadne da su baš to. Niko i ništa. Čača, čuvaj se. Mislim, dice mi je uvijek najžalija u bilo kojoj razli. Ja sam tad bija dica. Samo na hrvatskoj strani. Petre! Dobro. Okej. Okay. Eto. Pogledah ovaj trailer. Što da kažem, ovaj, kako rekoh tijekom trailera, uvijek mi je najžalije djece u bilo kojem ratu. Ja sam bio eto dite 90-ih, 91. sam krenio u prvi osnovne. Znači, 4 godine, doslovno 4 godine, od 91. do 94. ja sam živio u Zadru pod granatama. Pod granatama koje su bacali, evo, mislim, gle, moramo pogledati istinu u oči. Znači, pod granatama koje su bacali, koje je bacala vojska takozvane Republike Srpske Krajine, znači, znači 4 godine sam ja proveo u podrumu, evo, samo ja primjer, i tisuće, deseci, tisuća druge hrvatske djece. Evo ovako, prvo da kažem, žao mi je djece koja su morala napustiti svoja ognjišta što se tiče srpske djece, tada za vrijeme Oluje. Međutim, ja kao Hrvat, ja ne mogu biti protiv Oluje. Nikada. Znači, apsolutno podupirem akciju Oluja. To je bila redarstveno vojna akcija hrvatske vojske za oslobođenje hrvatskog teritorija od paravojne srpske vojske. Eto. Znači, to je pod broj 1. I onda često čitam komentare Srba, posebno izbjeglih Srba iz Hrvatske, kako smo, eli,
mi Hrvati protjerali 250.000 ljudi za vrijeme Oluje, najveće etničko čišćenje ikada. Pa ja samo želim sa Srbima koji me gledaju dati da malo pogledaju i ovu našu Hrvatsku vamo stranu iz naše perspektive. Znači vi kažete 250.000 ljudi je protjerano za vrijeme Oluje. Dobro. A što je sa recimo cirka tu negdje 200.000 Hrvata, 170 do 200.000 Hrvata koji su protjerani 1991. sa prostora, hrvatskih prostora, sa hrvatskih prostora, sa svojih ognjišta protjerani, znači protjerani tamo gdje će Srbi napraviti, gdje će srpska vlast tadašnja napraviti takozvanu srpsku takozvanu krajinu. Znači oni su 91. protjerali 170 do 200.000 Hrvata koji su živjeli 4 godine, a neki i 5 godina. Znači do 95. i 6. su živjeli po hotelima u Splitu, ovdje u Zadru, u Makarskoj, u Šibeniku, u Zagrebu. Znači, živjeli su u jednom jedinom sobičku. To znam, jer sam se igrao sa tom dicom koja su bila tu po hotelima. Kad ne bi bila uzbuna, onda bi se jeli igrali. Znači, dica iz Vukovara, iz Knina, iz okolnih sela oko Knina, istočne Like i tako dalje. Oni su živjeli u jednom sobičku 4 godine. Obitelji po 5, 6 djece, nevažno. Da ih je i troje, da je tročlana obitelj. I sad mene samo zanima, recimo, uvijek se nadam da će me gledat i saslušat čovjek i osoba srpske nacionalnosti koja je poštena i transparentna. Jer ja kao Hrvat se trudim biti transparentan. Sad, vi se postavite u našu hrvatsku poziciju prije Oluje. Što smo mi točno trebali? Što smo mi trebali? Pisati pismo, valjda? Vratite nam, hej, vratite nam teritorij, vratite nam, aj molim vas, aj please, nakon što ste nas izgranatirali po 4 godine, znači dok sam u školu išao, 2 godine sam išao u podrumu školu, tu u Zadru, 2 godine. Nakon što ste nas izgranatirali, ono, mila majko, znači to kad ne bi bila uzbuna, ja sam mislio da je rat način života jednostavno. Tu u Zadru. Ja sam mislio da ne postoji nikakvi drugi život nego rat. To je meni tad bilo normalno. Da ja trčim u podrum, čas sirene, čas uzbune. I što smo mi točno po vama trebali? Znači, pisat neka pisma? Mislim, ne razumijem. Evo, ja sam kao, po struci sam arheolog i povijest, jedno Srbima koji uporno znači, pljuju po Hrvatskoj zbog akcije Oluja. Ja od vas ne tražim da vi sad promijenite mišljenje, jer znam da nećete promijeniti mišljenje. Ja neću promijeniti ni ja mišljenje oko akcije Oluja. Što se tiče njene validnosti. Validnosti, kažem. Doći ja na neke druge stvari poslije. Znači, ovako. Akcija Oluja, ponavljam, je bila i jest antiteroristička hrvatska akcija hrvatske vojske legalno 2012. priznata od cijelog svijeta na Međunarodnom sudu pravde za oslobođenje hrvatskog teritorija od paravojne srpske tvorevine takozvane Republike Srpske Krajine. E sad, znači, mi smo 4 godine živjeli pod granatama koje su stizale iz te takozvane Krajine. 4 godine. U podrumima. Ja evo kažem vam, nisam znao za drugačiji način života. A što je sa onima, opet pitam sad evo Srbe koji me gledaju, što je sa onim Hrvatima koji su sa tih područja, tih dijelova Hrvatske, okupiranih dijelova, od 91. do 95. okupiranih, koji su živjeli u jednoj sobi, jednoga hotela, evo primjerice Luka Modrić je bio jedan od njih. Što je sa tim ljudima u jednoj sobi su živjeli 4 godine, ej. 4 godine prognani sa svojih i svoje, znači u svojoj državi prognani sa svojih ognjišta i vi pričate o 250.000 prognanih Srba.
95. Što je sa 170 do 200 tisuća prognanih Hrvata prije Oluje? Meni to sad ništa tu nije jasno, kao što smo mi kao trebali. I mora vam ovo biti jasno. Ja vam ovo govorim kao čovjek. Stvarno kao čovjek. Ja nisam nacionalist, nego hrvatski sam domoljub. Znači, ovo vam govorim kao čovjek, ne govorim vam kao arheolog i povjesničar po struci. Za nas Hrvate, Knin, za nas Hrvate je Knin 10 puta svetiji nego za Srbe Kosovo. Ovo apsolutno stojim iza ove tvrdnje. 10 puta svetiji. Jer svaki kamen na Kninskoj tvrđavi je izgrađen hrvatskom rukom prije 1000 godina. Svaki kamen. Tu nema nikakve dileme, nema normalnoga srpskog arheologa ili povjesničara koji to neće reći. Tako da, to što su živjeli Srbi u Kninu, pa da su živjeli Nigerijci u Kninu, Francuzi, Norvežani, Kinezi, Argentinci u Kininu. Kakve to veze ima? Što to znači da je Knin argentinski? Ne razumijem. Sad mi kao ćemo evo stajati gledat ono, stajati, ma nema problema. Uzmite naš teritorij, uzmite četvrtinu Hrvatske, nema problema, samo vi to evo. Nikad to nije bilo pod hrvatskom, Bože, nikad to nije bilo pod srpskom upravom. Nikada u povijesti taj dio okupirane Hrvatske 95. nikad nije bio pod bilo kakvom srpskom upravom, bilo da je nekom srpskom kraljevinom, bilo da je srpskim carstvom ili bilo čim sličnim. Nikada. Nikada. Apsolutno nikada. Eto. Nikada. I sad odjednom 91. neka tamo krajina, neka svi Hrvati protjerani sa svojih hrvatskih prostora, te takozvane krajine, protjerani po hotele širom Hrvatske, širom ostatka Hrvatske, i mi smo sad eto trebali, valjda po vama, nekim dotičnim, jel, Srbima, mi smo kao trebali reći pa dobro, uzmite vi to, šta se. Nema problema. Ono, može, evo, ajde vidimo se, Bog. Pa ne može. Naprosto ne može. Kao što je za vas, sad se obraćam posebno Srbima iz Srbije. Kao što je za vas namjerno Srbima iz Srbije, jer će me bolje razumjeti nego izbjegli Srbi iz Hrvatske. Kao što je za vas Kosovo sveto, za nas je Knin 10 puta svetiji nego Kosovo. 10 puta. Jer Knin je bio nekada hrvatski grad. Ja vam opet ponavljam, nemojte slušati mene. Glavni hrvatski grad, nemojte slušati mene. Pitajte evo, bilo kog normalnog srpskog arheologa ili povjesničara na fakultetu u Beogradu, Nišu, Subotici, nevažno, pitajte ga, je li ovaj Krop Petru Forever ovdje nešto laže što ovo govori. Znači, to je bio glavni grad hrvatskog kralja Zvonimira. Eto. I sada je tamo, da su tamo živjeli Nigerijci, kažem, da su živjeli Japanci, da su živjeli Baski, da su živjeli Katalonci. Mislim, šta sad to? Kako je to? Što onda su živjeli? A u ovom slučaju živjeli su Srbi. I onda ti Srbi dođu, koji su živjeli tamo, i odjedan put, mi ćemo napraviti neku novu državu, izmislit ćemo novu državu, je unutar Hrvatske države, otet taj teritorij, i eto, misleći da će im kao Milošević pomoći iz Srbije, a po svemu onome što sam ja kao povjesničar uspio istražiti, Milošević je već 92. godine pa nadalje otpisao Srbe iz Hrvatske. I s njima se igrao kao ono kad igrate u pokeru sa onim žetonima. Samo je za to, samo su oni njemu za to služili. Znači, on je njih otpisao davno. Niti je on namjeravao, ja bih rekao najkasnije 93. Niti je on namjeravao ikada braniti Srbe u Hrvatskoj. Njemu je bilo najvažnije da dobije ono što je znao da može dobiti, a to je dio Bosne, i dobio je. Republika Srpska danas postoji. Koliko sam ja čitao o Miloševiću i pratio i sve to, Milošević je bio izrazito pragmatična osoba. Pragmatik.
On je jako dobro znao što on može i što ne može. Dugoročno. I znao je da može da upala Bosne. I dobio je. A što se tiče Srba u Hrvatskoj, on je bio u dogovoru, znači, pa znamo za sastajanje Tuđmana i Miloševića, za sastanke o podjeli Bosne, a isto tako on, na tim sastancima najvjerojatnije je bilo priče i o, naravno, Srbima u Hrvatskoj. I kad je počela Oluja, naravno da Milošević nije pomogao Srbima u Hrvatskoj. Oni su bili najinisti ti Srbi koji me sad gledaju iz Hrvatske, najini 91. kad su nasjeli eto na neku ovoga propagandu o nekoj velikoj Srbiji, da mi dolazimo, ne znam, klati, da mi dolazimo, evo Ustaša, mi smo Ustaše, možeš misliti, jel, ovoga Ustaše će opet napraviti novu NDH, novi Jasenovac, ovo ono, pa se dizale barikade 90. godine već prema Kninu i sve ostalo. Moja poanta je ovo, ja kao Hrvat, kad Hrvatska u generalu, u politici pogriješi, ja ću to prvi priznat. Evo primjerice NDH. NDH je mrlja našeg hrvatskog naroda. To je mrlja. I naravno da se ja ispričavam svakome Srbinu koji me sad gleda za NDH, iako niko od mojih nije bio Ustaša, a nije bio ni Partizan. Moji su bili hrvatski domobrani. U Drugom svjetskom ratu. Eto, dida mi je sa čačine strane čak bio neko vrijeme u talijanskim fašistima, zato što mi je u talijanskim fašistima, da, zato što mi je baka bila talijanka, pa ga je uvukla u talijanske fašiste, ali nakon toga je on prešao u domu brane. No dobro, na stranu to sada. Znači, kad se radi o NDH, to je bila jedna genocidna tvorevina, genocidna politika, i ja, nitko od mojih, a svi su mi Hrvati u obitelji, osim bake koja je Talijanka, znači, svi su mi Hrvati u obitelji, niko nije sudjelovao u tome ubijanju Srba u NDH, ali ja se, evo, kao Hrvat, ispričavam svim Srbima koji me gledaju za tu genocidnu tvorevinu NDH. Jer to je bila jedna genocidna tvorevina prema Srbima, prema Romima, prema Židovima, ali ponajprije prema Srbima. E sad, ono što meni nikako ne ide u glavu, zašto jedan normalni Srbin koji mene sad gleda ne može se pomiriti sa činjenicom da je Srbija tada, tadašnja politika, imala genocidnu, to jest agresorsku politiku, recimo naspram Hrvatske. O, ne znam šta je tu sad izdaja srpstva, da sad neki Srbin koji me gleda, da on misli da on izdaje srpstvo, ako on sad priznaje, pa je, bila je takva politika, napali smo, iskoristili smo jugoslavenski arsenal koji smo imali, napali smo Hrvatsku, htjeli smo im uzeti četvrtinu teritorija, oni su na kraju napravili akciju Oluja, oslobodili su svoj teritorij, naravno, bilo je žrtava, o kojima, evo, ovaj će film vjerojatno pričati, iako meni ovo više liči na jednu, ne da naravno jednostrani pogled sa srpske strane. Zašto to neki normalni Srbin sad ne bi mogao reći, evo, bilo je tako. Meni, evo, na primjer, to nikako ne ide u glavu. Ja da sam, recimo, da sam Srbin i da sad, da to sad tako sve slušam i da gledam, pa ja bih rekao, pa je, imali smo stvarno jednu suludu politiku u početkom 90-ih, ali to nije srpstvo, to nije srpski narod, nije srpski narod genocidan, nije cijeli srpski narod genocidan, nije on to sve radio. Znači, razumijete me što želim reći, ne moram vam crtati ovdje. I, znači, što se tiče same akcija Oluja je legalna redarstvena vojna akcija Hrvatske vojske da oslobodi svoj teritorij koji mu garantira svako međunarodno, vojno, pravno pravo, znači od Boga i od čovjeka, priznato, eto, 2012. Pravomoćno da je legalno izvedena akcija oslobađanja hrvatskog teritorija. E sad, prilikom toga oslobađanja toga teritorija, da li je najvjerovatnije bilo nekih pojedinačnih zločina nad srpskim življem i stanovništvom od pojedinaca, hrvatskih pojedinaca, najvjerovatnije da jest. I to treba istražiti.
jer svaka nevina žrtva koja je ubijena bilo kojem sukobu, to je civil koji je ubijen, neko mora odgovarati za to. A sad Hrvati moji koji me slušaju pa kažu, e, nećemo mi dok to isto ne naprave Srbi, pa ćemo onda, ma nemojmo mi gledati što rade Srbi prvo, pa onda ajmo mi gledati što mi radimo. Znači, ako je ko napravio zločin nad srpskim civilima tijekom akcije, legalne akcije, vojno-redarstvene legalne akcije Oluja, ako je tko napravio zločin nad srpskim civilima, on mora odgovarati za njih. Za te zločine mora odgovarati. Ali sama akcija Oluja je međunarodno priznata legalna akcija. U svim povijesnim udžbenicima, u srpski najvjerojatnije ne piše, ali u svim povijesnim udžbenicima svijeta, od Venezuele do Rusije, Francuske, Norveške, Islanda, Grčke, znači svugdje piše ili će pisati to, jer naprosto Međunarodni sud pravde, što god vi mislili o njemu ili neko, je to tako eto presudio. Eto što je moje mišljenje oko svega toga. Još samo da dodam da ovo uvijek govorim kao evo, iskreni hrvatski domoljub. Postoji 10.000 tema i zajedničkih stvari oko kojih se mi i Srbi možemo složiti. Kao narodi, kao dva naroda. 10.000. Postoji par tema oko kojih se ne možemo složiti. Evo, možda je i tema Oluje jedna od tema oko kojih se ne možemo složiti. Ali ne moramo se ni složiti oko toga. Oko tih par tema se ne moramo niti složiti. Ali oko 10.000 možemo. Ali uporno ponavljam ono jedno te isto. Što je problem? Problem je što hrvatska politika, znači hrvatski politički vrh i srpski politički vrh, ne želi ni čuti za to da bi se Hrvati i Srbi složili u tih 10.000 tema. Nego oni uporno svake godine inzistiraju i srpski politički vrh sa Vučićem ili bilo kojim drugim političkim vrhom i hrvatski politički vrh na čelu HDZ-a, uporno inzistiraju na temama kojih se mi ne možemo složiti. A zašto? Zato da bi dobili iduće izbore u Srbiji i Hrvatskoj. Jer znaju da ih ne mogu dobiti na temelju dobre ekonomije. Pa neće ih valjda dobiti na temelju dobre ekonomije. Na temelju čega će Vučić dobiti izbore u Srbiji ili primjer evo Vučić ili HDZ u Hrvatskoj? Što? Zato što smo na razini Švedske što se tiče ekonomije i na razini barem pristojne države ekonomski gledan. Pa naravno da ne mogu dobiti kad su opljačkali ove države. Opljačkali su ih, znači da niti jedan neprijatelj Srbije nije opljačkao Srbiju kao politički vrh Srbije unazad 20 godina, 25 godina, isto to vrijedi i za Hrvatsku. Niti jedan neprijatelj Hrvatske nije opljačkao Hrvatsku, kao primjerice HDZ i SDP, a ponajviše HDZ, kao pravomoćno osuđena zločinačka organizacija prošle godine. To samo znači oni, tako, imamo taj slučaj njih u Europi i one Camorre, talijanske mafije u južnoj Italiji. Samo što je razlika između Camorre i HDZ-a, što HDZ vlada Hrvatskoj. Osuđena pravomoćno zločinačka organizacija, kao da ništa nije bilo. Znači, evo ih još uvijek su na vlasti i oni dalje beru ovoga glasove izbore, tako svake godine. I naravno da igraju uvijek na ove teme oko kojih se mi ne možemo složiti. I ne moramo, ljudi moji. Ali možemo barem diskutirati o njima bez svađanja, bez vrijeđanja, sagledati obe strane, obe priče. Ja razumijem da je bilo srpskih žrtava tijekom akcije Oluja. Ali sjetite se vi naših hrvatskih žrtava od 91. do 95. tijekom silnih granatiranja hrvatskog stanovništva sa toga upravo područja koje ćemo mi osloboditi u akciji Oluja. Koliko je djece izginulo, i hrvatske djece, a svako dijete je dijete, nevažno je li je hrvatsko, srpsko, francusko, djeca su nevina u tome svemu. Ali pokušajmo barem sagledati, znači, obe strane, a ne odmah, ja Hrvatina, ja ovaj vamo viče da je Srbin na kubik, ovaj vamo viče da je Hrvatina na kubik, znači ne, ono, totalni kaos, pa daj, stanimo na loptu, ajmo sagledati, ajmo barem diskutirati o tome što je bilo.
Ja sam vam sad rekao svoje mišljenje, ja sam uvjeren, ne zato što je to moje mišljenje, nego ja sam uvjeren da je to tako. Znači, to je naprosto tako, to je istina. To je istina. I ja recimo, kad, inače ja sam rekao sam, ja sam iz Zadra, ja kad recimo vidim srpske registracije, kad vozim tu u zaleđe Zadra, jer mi je cura iz zaleđa Zadra, ja kad vidim srpske registracije, znači nekih ljudi koji su došli posjetiti nekoga u nekim srpskim selima tu u zaleđu Zadra, ja nemam ništa protiv toga. Ja nemam ništa protiv toga. Ja bi izašao vani i pitao ga što je Bog, što ima, kako je u Srbiji. Ono, nemam, apsolutno, znači ja ne znam što većina Srba u Srbiji misli da mi ovdje u Hrvatskoj, što oni misle o nama, ko smo mi, šta, neki ustaški vampiri, to su vas vjerojatno uvjerili, ista ta politička vrhuška u Srbiji, kao što ovdje politička hrvatska vrhuška nas uvjerava da ste vi svi četnici, gladni krvi, noževe nosite valjda 24 sata dnevno, niz obraz vam se cijedi hrvatska krv. Tak, znači doslovno, eto tako vam to ide, naravno da bi samo iz godine u godinu samo pljačkali i Hrvatsku i Srbiju i Hrvatsku, jer znaju da imaju, da igraju na ljudske emocije, na one, nažalost, evo, nažalost, ljudske emocije i tragedije u ovome zadnjem ratu, igraju na to, iskorištavaju to. A znate kako ćete najbolje znati da sam, evo ja upravo kada ovo pričam, da mene sad gleda bilo tko iz hrvatske vlade ili srpske vlade, niti hrvatska vlada, niti srpska se ne bi sa mnom složila oko ovog što pričam. Zamislite tog čuda. Zašto se ne bi složili ako su toliko mrze na televiziji? Pa nije im u interesu nikakva diskusija između nas. Između nas Hrvata i vas Srba. Nikakva diskusija, nikakva normalna, civilizirana diskusija njima nije u interesu. Inače, oni su gotovi. A jednog dana će izgubiti izbore. Izgubiti te lopine koje su doslovno oglođale i Hrvatsku i Srbiju pod krinkom branitelja hrvatstva ili branitelja srpstva. Pašće će kad tad, a pobjedit će hrvatski narod u Hrvatskoj i pobjedit će srpski narod u Srbiji sa pravim srpskim domoljubljem i pravim hrvatskim domoljubljem, našim pravim hrvatskim domoljubljem. Evo, sigurno se neki Srbi pitaju, kako se neće pitati, kao i neki Hrvati se pitaju, kad ja spomenem što je pravo hrvatsko domoljublje. Što je pravo hrvatsko domoljublje? Pravo hrvatsko domoljublje je domoljublje Stjepana Radića. Meni osobno, ja sam hrvatski domoljub po uzoru na Stjepana Radića. Eto, ko ne zna ko je Stjepan Radić od Srba, uopće ono, ne zamjeram, neka istraži, ali sramota je da sad neko ako me gleda od Hrvata i ne zna ko je Stjepan Radić, to je stvarno, dovoljno govori samo po sebi. Vjerojatno taj isti koji ne zna ko je Stjepan Radić, ti zna išta, on njemu zna ko je Ante Pavelić, Tito, ej. Tito i Ante Pavelić, ej. To su glavne njihove dvije teme oko hrvatstva. Ej. Pavelić ili Tito. Za mene oboje ološ. Ološ, ne zanima me. Sad će neko reći, a Tito je, ima dobrih stvari, znaš, ono... Ma ne zanima me. Ne zanima me. Bija je diktator, Jugoslavija je bila diktatura. Volim naravno neke stvari iz Jugoslavije, ne mrzim Jugoslaviju. Gledam ja striktno onako povijesno, volim neke stvari iz Jugoslavije, volim glazbu iz Jugoslavije, rock and roll jugoslavenski, volim filmove iz Jugoslavije. Znači nisam mrzitelj Jugoslavije, a nemojte mi pričati sad Tito neki med i mlijeko, pokrenuo pokret nesvrstanih, niko nije poštiva nikoga na ovim prostorima kao što su poštivali Tita. Ovo, čovjek je bio diktator. Čovjek je bio diktator i ne može se od toga pobjeći. Onda kao koliko je ljudi došlo na sprovod, 1980. Titu nikome nije došao. Da, došlo je, skoro cijeli svijet je došao na sprovod 1980. Ali vjerujte mi da je Tito umrao 1955. ili 6. ne mu niko došao na sprovod. Ne mu niko došao na sprovod, zato što je se bio zamjerio i zapadnim i istočnim silama. Inače, do te 55. i 56. koliko li je samo pobio hrvatskog življa, koji su svi potpali, jel, pod ustaško, a isto tako govorim sad svojim Hrvatima, neka znaju koliko je pobio i srpskoga življa, jer za njega su i ovoga, svi oni rojalisti, to jest rojalisti, znači oni Srbi pobornici kraljevine, bili smrtni neprijatelji, čovječe.
čovječe Bože, smrti neprijatelja. Znači, samo tražim da se razumiju obe strane na jedan ljudski, civilizirani način. Evo, ništa drugo ja od vas ne tražim. To tražim i od svojeg naroda, evo Hrvatskoga koji mi sad gleda. I nadam se da me neko, barem ovako, ovoliko razumi od srpskog naroda koji me sad gleda. Ili vi mislite da je vaša srpska nacija sveta, ili neki od mojih Hrvata misle da je naša hrvatska nacija sveta. Pa, to mi kao osobe nismo sveti. Kroz naš život, općenito. A kamo li da cijele nacije, čovječe Bože, budu svete, da nema niko mrlje na ničem. Ono. Znači, moje sve valja, tvoje ništa ne valja. Ono. To je klasična hrvatsko-srpska retorika sukoba na koje vas kaže najviše huškaju upravo te vaše drage vlade. I onda, evo primjerice prošle godine, mašu tamo neki Srbin zastavom na Dinari, ja se kladim, dajem ruku u vatru, evo ako treba, da je to dogovoreno između Plenkovića i Vučića, doveli tamo nekog Srbina na Dinari da maša srpskom zastavom, i oboje trljaju ruke, Plenković i Vučić, oboje imaju od toga super stvari, Plenki odmah ovoga najavljiva, vidi Srba, opet će nas napasti, ne da to HDZ, čovječe Boži. I onda ona prva bakica neka tamo, uz sve dužno poštovanje ljudima iz Imotskoga, sad sam uzela Imotski bez veze, neka bakica iz Imotskoga hrli, ona ide zaokružiti, HDZ ide, HDZ, ajme da ne bi ponovno četnici napali, znaš, ono, bolje zaokružiti, ADZ, ADZ. Znači, ne HDZ, nego ADZ, to su vam inače Rvati, to nisu Hrvati, nego Rvati. Ide bakica za ADZ, jadna bakica, ne zna, četnici ponovno napadaju, moj Bože. A tamo s druge strane, kaže Vučić svom narodu, ovoga, eno, nesmiseni srpska zastava zavioriti na Dinari, ustaše povampirene, bi vas i sada sve poklale. I onda, naravno, neka srpska bakica ide odmah za Vučića, naš ono, vidi ti onih krvavih ustaša tamo, majko, ide ja zaokruž za Vučića, on će mene obraniti od onih povampirenih, ako povampirene krv ide, srpska krv im ide iz lica, sad ću ja zaokružiti, da ne bi slučajno. I to vam je priča iz godine u godinu, i naravno uz te bakice i djedove, naravno koje oni nagovore da je glasaju za njih, tu su naravno i uhljebi, uhljebi koji su dobili posao preko tih stranaka u obe dotične države, ili je dobio neko njihov posao, neki njihov nećak, rođak, četvrto, peto, kolno, drugo, treće, nevažno. I to vam je cijela jedna hobotnica koja onda izađe na izbore i ovoga ide. Kod nas, evo recimo, imamo tobože 500.000 branitelja, znate? 500.000 branitelja. Pa ja sam znam našao da je... da smo imali 500.000 branitelja za vrijeme rata, pa to ne bi bili branitelji, to bi bili osvajači, mi bi, čovječe Boži, osvojili sve odavde do Varne u Bugarskoj, sve potaracali, ono. Znači doslovno. Ali tih sad 500.000 branitelja, od čega možda 150.000 je, 200.000 maksimum, znači pravih branitelja, ali ovih 300.000, ovih što su bili na 39. Crti obrane, gdje ih je ovako tu drača malo ogrebala, ne, malo ih ogrebala, oni sad primaju oko 7-8 tisuća, 10 tisuća kuna, pa kako vi očekivate takvog čovjeka i njegovog sina i njegovog ili unuka sada već, ako može zaokružiti, kako neće zaokružiti za HDZ, promovat će zaokružiti za HDZ. I tako to onda ide dalje i dalje i dalje i dalje. I naravno da njima nije u interesu, oni ne vole čovjeka, osobu, na primjer, poput mene. Znači, ja bi bio neprijatelj i HDZ-u i Vučiću skupa. U isto vrijeme. Pa kako je to moguće, moj Bože? Ako se oni mrze, ono što su. Zašto bi im ja bio onda problem? Eto, ja samo, znači, tražim od ljudi, samo tražim od ljudi da malo počnu razmišljati, ljudi moji, stavite se u našu kožu. Vi Srbi koji me sad gledate, stavite se u našu hrvatsku kožu, na primjer, za vrijeme rata. A ja i Hrvati poput mene, stavit će se u vašu kožu. Ok, ajmo pričati civilizirano, ajmo pričati normalno. Pa ja sam imao jednog, i imam još uvijek jednog prijatelja, imam, nisam ga duže vremena sad vidio, inače Srbin, srpske nacionalnosti, odavde iz Hrvatske. I
Jednom smo prilikom tako pričali, kao kaže ja njemu, inače, čovjek se zove Vasil, kaže ja njemu, Vasile moj, jel bi ti htio jednog dana dočekati da recimo zaokružiš na izborima u Hrvatskoj za pravu Hrvatsku, ali zamisli domoljubnu stranku, ne za SDP, jer Srbi u Hrvatskoj glasaju za SDP, pošto je SDP ljevica, pa oni misle kao da će njih sad SDP nešto im pomoći, kao ovo, ono, nema tu kruha, SDP je preslika HDZ-a. Znači, jel bi ti volio pravu Hrvatsku domoljubnu stranku, da ti kao Srbin iz Hrvatske ponosno, ponosno zaokružiš tu Hrvatsku domoljubnu stranku, kao što su to Srbi nekad radili u vrijeme Kraljevine Jugoslavije i prije toga, kad su glasali mahom za HSS i HSP, ponajviše za HSS, a imali su ponuđene i srpske stranke. Kad sam ja to čovjeku rekao, vjerujte mi, čovjeku su oči zasuznile, zasuznile su mu oči. Zato što je razumio o čemu pričam, razumite, znači, neće ovu stvar, ovu mržnju između nas Hrvata i Srba, neće riješiti ljevičari. Ljevičari nisu ništa riješili nigdje, ni u zapadnoj Europi, tamo izazivaju kaos sa svojom bolesnom političkom korektnošću. Ništa oni neće riješiti. Ono ko jedino može riješiti ovo i stat na kraj ovome svemu, su pravi hrvatski domoljubi, pravi i pravi srpski domoljubi, pravi. Nikakvi četnici, ustaše, znači pravi hrvatski domoljubi, pravi srpski domoljubi. A takvi domoljubi, ej, takvi domoljubi su neprijatelji vrhuški politike i Srbije i Hrvatske. Ja prvi, i koliko god hoćete ovakvih, najveći neprijatelj što postoji. Pa HDZ-u bi recimo čovjek, osoba poput mene, da je eksponirana skroz javno, bila veći neprijatelj. Ja kao hrvatski domoljub bi njima bio veći neprijatelj nego bilo koji četnik, ono najgori hardcore četnik ili komunist ili ne znam ni ja što. Pa, znači, zašto? Pa inteligentni čovjek će sad shvat zašto bi im bio veći neprijatelj. Jer oni žive od četnika, od ustaša, od partizana, oni se hrane time. Iz godine u godinu, iz godine u godinu, dok vas ne dotjeraju na rub propasti ili dok ne iselite iz Hrvatske i iz Srbije, naravno, što radi tamo srpska politika. Pa HDZ je iselio više Hrvata iz Hrvatske u zadnjih 10 godina nego što su, i naravno političari, srpski političari su iselili više Srba iz Srbije nego li Talibani u Afganistanu. Do kad više, do kad, znači kad zadnji ostane 10, kad nas ostane 100-njak Hrvata u Hrvatskoj i 100-njak Srba u Srbiji, onda će neko što se događa, gdje su i nestadošlo, šta? Po Irskoj, po Njemačkoj, po svim. I tako će to i biti, tako će se nastavljati dokle god, kažem, ne počnemo, samo razumite onako, evo, ovoliko jedno drugo, samo ovoliko jedno drugo, obe te strane, ali govorim pravi hrvatski domoljubi i pravi srpski domoljubi, nikakvi ljevičari, meni ljevičari, ni desničari, oni hardcore desničari, to mi ne treba, hoću plemenito srpsko domoljublje, hoću plemenito hrvatsko domoljublje, zato što su to prava srpska i hrvatska domoljublja. Hrvati i Srbi su se poštivali 1000 godina, 1000 godina do 1918. Pa ne može 100 godina zasjeniti 1000 godina. Ne može, razumijete, ne može. Iako su vas uvjerili, nažalost, većinu vas da može, ali ne može. I neko će kad tad u ovoj državi to probuditi. Vratiti tu vjeru u pravo istinsko hrvatsko domoljublje. Pravo istinsko, koje nije ni ustaško, ni komunističko, ni HDZ-ovsko, ni SDP-ovsko, nego pravo istinsko hrvatsko plemenito domoljublje. Eto. Vratit će ga kad tad neko. Svano će i nama. Eto, toliko od mene i hvala vam što ste me pogledali.